više. Ovo je sigurno novi krak Ferreina, dakle ne trebamo čekati da se on dogodi, on se dogodio. Dakle, istraživačkim novinarstvom i zapravo vrlo potkrepljenim člankom koji smo jučer imali prilike pročitati na Telegramu, vidjeli smo da se ova afera proteže ne samo na trgovinu plinom, nego i na pitanje trgovine drugog. Ako se sjećate, mi smo, kad smo ušli u Sabor, upozoravali da je pitanje nereguliranosti cijelog područja trgovine dugovima i potraživanjima u Hrvatskoj veliki problem, ne samo zbog položaja građana koji završavaju u dužničkom ropstvu zbog toga, zbog kad potpadnu pod agencije za naplatu potraživanja, nego i zbog toga jer se tokovi novca koji prolaze kroz različite firme za prodaju dugova ne kontroliraju, da svatko može otvoriti bez ikakvih uvjeta tvrtku d.o.o. sa 20.000 kuna i trgovati više desetaka milijunskim dugovima na tržištu. To dovodi do toga da ne samo da takva trgovina dugovima služi potencijalno pranju novca, nego je moguće da služi i za prekrivanje kriminala ili kriminalnih radnji koje su bili počinjeni. Jednako tako, mi se moramo sada zapitati što mi kao građani, ne mi kao političari, što mi kao građani sve moramo progutati kao bajku da bi mogli podnijeti uopće živjeti u ovoj zemlji. Dakle, mi bi kao bajku sada trebali progutati činjenicu da se gospođa Rada, umirovljenica, tak jednog utrka ili srijedi ujutro digne, radi popis za kupovinu, pa kao i svaki penzioner, otići će na plac, kupit će kavu, kupit će salatu i usput, evo, kupit ću malo dugovanja Dalekovoda. Evo, baš se sjetilo da taj dan se kupi dugovanja Dalekovoda. Pa će ih kupiti za 12 milijuna kuna, a prodat će ih iskusnim biznismenima koje je preteklo za gotovo duplo veću cijenu. U ovom slučaju mi se moramo zapitati koja je bila motivacija gospođe Radešku, inače trgovkinje tekstil ili tekstilnim proizvodima, da kupi dugovanja Dalekovoda i da ih u roku od niti dva tjedna uspije prodati vlasnicima, odnosno suvlasnicima jedne od najvećih tvrtki za trgovinu plinu u Hrvatskoj. I da se sve to odvija preko tvrtki koje su registrirane ni manje ni više nego na Malti. Mi bi sada trebali vjerovati da je tu naravno sve po zakonu. Možda je, ali zašto je? Zato što su zakoni pisani tako, odnosno za određena područja nisu ni pisani, nisu regulirani, da bi se takva vrsta radnji mogla okarakterizirati kao zakonita. I mi smo već 30 godina u Hrvatskoj svjedoci zarobljavanja države na način da se omogućuje svima onima koji love u mutnom, koji peru novce, koji žele prikriti određene radnje, da to mogu raditi na način da nakon toga dođu ovako pred mikrofon i kažu sve je bilo po zakonu. Tako je u ovom slučaju. Ovaj slučaj nam poručuje dvije stvari. Pod hitno, trebamo ponovno regulirati trgovinu plinom i trgovinom energentima. Deregulacija je dovela do afere INA. I pod hitno, trebamo regulirati pitanje trgovine dugovima od strane pravnih osoba koje njima trguju.